Dobrodošli nazad u studio. Evo, kao što sam rekla, konačno zanimljiva još jedna tema. O njoj ćemo razgovarati sa doktorom znanosti Tadom Jurićem, demografom. Dobrodošli u naš studio. Dobar dan. Dobar dan. Evo, prvi put ste ovdje, je li tako? Pa je, da. Bravo. Idemo progovoriti o stvarima o kojima se jako puno govori, a zapravo mi se čini da se malo čini. Pokazao je to i zadnji popis stanovništva. Hrvatska, što se kažu, približava točci u kojoj živi gotovo jednak broj umirovljenika i oni koji su u radnom odnosu. To je katastrofa. Da, 1,2 umirovljenika na jednog zapravo zaposlenog. Tu treba napomenuti da je u Jugoslaviji omjer bio 4 zaposlena na jednog umirovljenika. Dakle, mi smo od 70-ih, kada smo imali 4:1 radnika umirovljenika, danas došli na 1,2. Zašto su ta pitanja bitna? Zato što ona otvaraju dva ključna pitanja po kojima će se polarizirati hrvatsko društvo. Dakle, jasno je da bez useljavanja mi nećemo moći riješiti stabilnost naših sustava. Što mirovinskog, što zdravstvenog i svih ostalih. Međutim, to useljavanje teče stihijski, neplanski. Evo, već danas kada sam vam dolazio u emisiju, znači svi vozači Ubera, svi vozači Volta i tako dalje su stranci. I nije to priča protiv stranaca, nego je priča o tome da je apsurdno da smo mi naše mlade, znači, gotovo pa potjerali iz zemlje i, znači, otvorili se azijskom tržištu, koje, da se razumijemo, kada bi došao 1%, znači, iz Pakistana, to bi bilo pola hrvatske nacije. Tamo ne bi nitko ni primijetio da ih nema. Dakle, razgovor je o dumpingu, zapravo, cijene rada, budući da oni rade za cijenu koju Hrvat neće raditi. Naravno. Znači, oni će raditi za 4.000 kuna. I sad je pitanje zašto je država to dopustila, tko je natjerao Hrvatsku da tako postupi i zašto ne vide da to šteti društvu, jer koja je korist od vozača Volta, recimo, hrvatskom društvu, da baš on mora biti primljen iz Pakistana u Hrvatsku. Ja bih razumio da je to medicinska sestra. Ali nama ne dolaze medicinske sestre, one idu u Njemačku, a nama dolaze, znači, prekarna radna snaga, znači nisko obrazovani. U Njemačku useljava, znači, 1/3 svih useljenika u Njemačku su visoko obrazovani. U Hrvatsku ispod 1%. Znači, to su sad ta pitanja koja su vezana uz mirovinski sustav. Znači, političke elite će tvrditi moramo nekoga doseliti jer nećete dobiti mirovinu, kao što je Vesna Pusić prijetila pred ulazak u EU, na primjer. To će isto ponoviti uskoro naše političke elite. I sad je stvar kako će se društvo postaviti. Jedni su za to, znači, da imamo potpuno otvoreno društvo, takozvano kozmopolitansku Hrvatsku, dok imamo, to je takozvana nova srednja klasa, dok imamo u staru srednju klasu, ajmo reći domoljubnu, koja u tome vidi opasnost za opstanak nacije i sad se otvara pitanje, znači, mirovinski fondovi ili, znači, neselektivno useljavanje, kako se tu postaviti. Da. Može li doći kad govorimo do sloma međugeneracijske solidarnosti i onog što smo zamislili da bi on trebao biti? Pa naravno, on se već dogodio, samo što to naravno nijedna politička elita neće priznati. Dakle, profesor Šterc, profesor Akrap su još prije 5 do 10 godina o svim tim temama govorili, upozoravali. Dakle, evo vam primjer, drugi mirovinski stup. On isključivo služi da, znači, političke elite krpaju proračunske manjkove, budući da taj drugi mirovinski stup, recimo, nema ni Austrija, Njemačka, Švicarska, ni jedna, ajmo reći, ozbiljna država. Mi svi bi imali, ako nam je plaća 7.000 kuna, bez drugog mirovinskog obveznog bi imali 1.000 kuna više. Dakle, taj novac odlazi na raspolaganje određenim fondovima koji niti polažu račune građanima gdje oni investiraju taj novac, niti ćemo mi vidjeti taj novac kad dođemo u mirovinu. Tako da prva mjera bi trebala biti, znači, ne mora biti ukidanje drugog mirovinskog. Koga želi uplaćivati, neka slobodno uplaćuje, ali on ne smije biti obvezan.
Znači to nema čak ni jedna, nema ni Slovenija, čak ni Srbija nema drugi mirovinski. Neki stručnjaci kažu ne može vam nitko taj novac oduzeti. Ja sam nedavno razgovarala sa jednim od analitičara koji je rekao ne, to je vaša imovina, ne može vam nitko to oduzeti. Ja sam usporedila sa mirovinskim sustavom jer imam dovoljno godina osjetiti se toga da je jednostavno u Jugoslaviji se isto tako nekakav fond solidarnosti je postojao, a onda kad bi čovjek otišao u mirovinu jednostavno su novci nestali. Dakle, nekako mi se čini sličan scenarij. On kaže da sam ja daleko od te vizije tog scenarija, pa sad što vi mislite o tome? Mislim da ste mi upravo rekli. Evo vam opet konkretno. Znači Švicarska od svog mirovinskog fonda dopušta mladima da taj novac koji su uložili u svoj fond, da im to bude jamac za kredit. Odnosno, taj iznos, recimo ako ste uplatili 100.000 eura, to vam je jamstvo za kupovinu, znači nekretnine. Zar to nije pošteno? Ovako mi imamo sredstva na računu koja nitko ne može niti uzeti, niti će ih dočekati, znači netko radi s tim novcem. Da. Ovim tempom rada malo će nas i dočekati tu dugo željenu mirovinu, a onda pitanje je hoćemo li ta sredstva pronaći na računu. Što sam htjela reći, ono što ste spomenuli da visoko obrazovana radna snaga jednostavno nas preskoči, da se trebamo otvoriti za druge, jednostavno je to ta tranzicija koja sigurno teče, ali nema uređenog tržišta rada. Primijetilo se to, ako se sjećate, kada je prvi val Sirijaca došao kod nas, bio je jedan broj određen ljudi smješteno u Sisak, njih 50-ak. Uglavnom, pratila sam dugo tu priču, bili su uglavnom liječnici i medicinsko osoblje. Nitko od njih, naravno, nije uopće pomišljao zatražiti azil i ostati u Hrvatskoj. Svi su krenuli put Njemačke i ostalih zemalja. To nam valjda dovoljno govori. Pa evo vidite sada, znači to opet otvara ključnu temu, a to je zašto Europska unija ništa ne čini po pitanju demografije, koja je najvažnija tema i to ne samo društvena, nego i politička. Zašto ne čini ništa? Zato što Europska unija se vodi motom zašto bi ulagali sredstva kad možemo živjeti od tuđe nesreće. Znači, evo sada se to vidi po primjeru izbjeglica iz Ukrajine. Njemačka će riješiti svoje demografske probleme u narednih 5 godina. Naravno, to se ne može riješiti, ali je mirna narednih 5 godina. Zašto? Zato što će 1,5 milijuna, to su naše projekcije, rad koji smo objavili za IOM i za UN, znači pokazale 1,5 milijuna će doseliti mladih, znači plus će oni povući muškarce kada rat završi, spajanje obitelji i slično. Dakle, vidimo da je to jedna široka, znači slika, jedna tema globalizacije zapravo. Na primjer, Njemac iskorištava Hrvata, Hrvat Pakistanca, Pakistanac nekoga iz Afganistana i tako to teče u krug. Reakcija. Tako i to je dumping cijene rada, znači i ova vrsta turbokapitalizma će upropastiti, znači, prvo Europu, onda i ostale. Znači da se trebaju donijeti ozbiljnije mjere i da se to ne može rješavati na razini pojedinih članica, jer je to kao klimatsko pitanje. Ne možete vi klimatsko rješavati u Hrvatskoj. Tako i pitanje demografije na razini EU, jer trenutno što se događa, jezgra Europske unije na uštrb periferije rješava svoje demografsko pitanje. A na razini EU tvrde da, znači, je svaka država članica nadležna za svoje, znači, politike demografske. Jedan, evo, konkretan primjer, znači naše elite tvrde svi se kreću, sasvim je normalno u Europskoj uniji imati migracije, to nije točno. Dakle, ko se kreće? Kreću se siromašni ka bogatima. Primjer, dakle, konkretan, iz Njemačke, Britanije, Francuske samo 1% radne snage je iselilo u proteklih 10 godina, a iz Hrvatske 18%, iz Bugarske 19%, iz Rumunjske 16%. Dakle, nije točno da se svi kreću. Je li samo siromaštvo, odnosno neimanje osnovnih sredstava za život razlog odlaska? Sve češće se spekulira da postoje drugi razlozi, da jednostavno ljudi postaju nezadovoljni klimom na prostoru na kojem žive i odluče spakirati stvari i otići. Naravno, to je bila naša ključna teza kada smo izdali prvu knjigu Gubimo li Hrvatsku 2017. Dakle, glavni potisni faktor iseljavanja iz Hrvatske je korupcija i klijentelizam, koje spriječavaju porast plaća
koje blokiraju napredovanje na društvenoj ljestvici, znači svojom sposobnošću, i to znači je potisni faktor mladima koji naprosto ne žele protračiti svoj život čekajući neku vezu ili klimajući glavama ljudima koji znaju manje od njih. Znači ovo je jedna vrsta, znači to je akademski izraz, Hellman je upotrijebio, zarobljena država. U zarobljenoj državi, znači određene elite i njihovi poslušnici su na izvoru resursa. Dobro, iako ih ja ne bih tako nazvala, to nazivamo ih naravno stručno, ali ne bih baš tako nazvala elitama, malo mi to previsoko zvuči. Dobro, to je u kontekstu sociološkom, razumijem što govorite. U svakom slučaju, gdje nam je najgore? Ako idemo po regijama u Hrvatskoj. To isto treba napomenuti, koliko god znači postoji taj, točno je, znači u relativnom broju najviše je iseljenih iz Slavonije. Neupitno je da je Slavonija znači najviše pogođena, epicentar je zapravo Osijek i okolica. Sad, u apsolutnom broju je najviše iseljenih iz Zagreba. Znači, to dokazuje tvrdnju da nam ljudi ne odlaze radi isključivo viših plaća i nemogućnosti zaposlenja, nego odlaze iz gospodarski najjače regije. To pokazuje da je nešto drugo posrijedi. Znači da se radi o korupciji, klijentelizmu, nezadovoljstvu, ovo što ste vi rekli, jednom atmosferom u društvu. I sad to treba razgraničiti. Znači, opet napominjem, iz Zagreba i okolice je najviše iselilo, ali za Slavoniju je to egzodus, jer u Zagreb i dolaze drugi, znači imamo i iseljeništvo, investicije, sve jasno. Naš je upravo problem taj prostorni aspekt. Znači, prostorni aspekt je takav da će svaki drugi Hrvat do sredine stoljeća živjeti u Zagrebu i okolici. Dok ostatak zemlje, 3/4 već sada Hrvatske su biološki, ekonomski, gospodarski, znači kulturološki spaljena zemlja. Mi nemamo ništa od toga ako ćemo mi spašavati samo Zagreb. Zagreb je taj koji treba sada pomoći ostatku zemlje, jer Zagreb je zapravo monopolizirao sve ono što pripada hrvatskom narodu. Kada dođe neki stranac pogledati HNK, on plaća Zagrebu, jel tako, usluge, a HNK pripada cijelom hrvatskom narodu. Hoću reći, jedan dio problema je i u tome što Zagreb i dalje vodi jednu monopolističku politiku izvlačenja isto, a ne vraćanja ništa ovoj naciji. Mislite li da postoje mehanizmi kojima se može to zaustaviti? Ako da, u kojem vremenskom roku? S obzirom da, evo, i sami ste rekli, i profesor Šterc i Akrap su dugo godina upozoravali, i sama svjedočim 10 godina razgovarajući s njima ovako u studiju, i ništa se nije pomaklo. Dapače, pomaklo se na gore. Mislite li da je moguće promijeniti? Naravno da je. Nije to otkrivanje tople vode, znači zna se što treba poduzeti, ali samo širi kontekst. Isto ovo je prolazila Francuska 70-ih, Njemačka 90-ih, iste ove teme, iste pozicije demografa. Ali puno kraće. Mi smo država već 30 godina, pa oni nisu 30 godina prolazili ovo što mi sada prolazimo. Želim reći, ista polarizacija u društvu. Mi ovo prolazimo sada sa useljavanjem i iseljavanjem od ulaska u EU. Znači, ovo je tema postala zadnjih 6-7 godina. I isto su i političke elite ignorirali. Dakle, postoji jedna šira agenda koja sprječava zaista da se poduzme na razini EU prave korake, a mogu li se poduzeti? Mogu. Evo, konkretno kad govorimo prostorni aspekt. Zašto ne bi uveli rad na daljinu? Znači, za 2% recimo u javnom, državnom i privatnom sektoru. Na taj način bi zadržali ljude recimo u okolici Vinkovaca, Vukovara, Osijeka, koji inače moraju doći u Zagreb ili otići Minhen, Beč i slično. Znači, brain drain bi smanjili. Dio radnika bi se iz Zagreba moglo vratiti u provinciju. Ljudi žele sada imati kuću, znači postoji korelacija između više prostora i više djece. Zašto ne bi vlada tu mjeru prihvatila?
jer bi ona bila spas za ovakvu situaciju prostornog rasporeda populacije kakva je u Hrvatskoj danas. A i prenapučenosti samog Zagreba. Tako je. I pad cijena stanova onda u Zagrebu, jer ovaj nekretninski bum je, znači, znamo svi, nerealan. Plus, znači, i to samo uzgred da spomenem, od 10 nekretnina u Zagrebu i Priobalju 7 su kupili stranci u zadnje 2 godine. Znači, to je potvrda tezi da se događa, znači, zamjena stanovništva na način da dolaze bogati umirovljenici njemački, da dolaze generalno bogati Europljani i ova radna snaga koju smo na početku spominjali. I, znači, opet kažem, nema tu otkrivanja tople vode, preslikati ono što je uradio Izrael, kako je privukao svoju dijasporu, i Irska, i preslikati dio mjera koje je, recimo, Mađarska uvela. Znači, ovo 30.000 eura u startu, znači mladom bračnom paru koji je sklopio brak. Ukoliko dobiju jedno dijete, vraćaju 10.000 manje državi, s 3 djece ne vraćaju ništa. I naravno, čitav niz je, gledajte, i gospodarskih, političkih, recimo borba protiv korupcije i klijentelizma bi zadržala više pučanstva u Hrvatskoj nego porast plaće. Znači, efekt bi bio veći sa borbom protiv korupcije i klijentelizma, koji bi zaista, znači, gdje bi građani vidjeli da sudstvo funkcionira. Evo, to bi bila demografska mjera. Dobro, ali evo ova demografska mjera koju je predložila Vlada Republike Hrvatske, koliko ono 100 i nešto tisuća za povratak mlade obitelji. Obitelj se vrati i onda ima sustav u državu u kojoj funkcionira pravosuđe. Sudite se s nekim 10, 15, 20 godina za komadić svoje zemlje u Slavoniji koju vam je možda neko ušao u pravo posjeda. Dakle, to malo sam i rekla, možda i više od 20 godina. Dakle, pravosuđe 0. Onda imate primjer, evo sad kao što smo gledali na našem prerano preminulom kolegi, hitne pomoći koja je izostala, pa su tu krenula prepucavanja do razine je li trebao biti politički orijentiran ovako ili onako. Kažem, jednostavno ljudima toga dosta, dajte mi samo da živim svoj život, maknite me od svih loših vijesti, želim da sustav funkcionira i da vas ne čujem. Radite svoj posao, ja ću raditi svoj. Mislim da je to agenda koju svaki mladi normalan čovjek želi čuti. Sad kad razmišljam, možda sam i ja trebala otići u Irsku, a ne ovo izgovarati. Ali dobro, bolje da izgovorim pa da oni neki koji se možda premišljaju odu. Ali kako mi da njih vratimo? Evo, sad ste mi rekli samo dio mjera. Pa ne bih se ja složio da bi mi trebali davati sliku da ljudi nam odu. Znači, šalim se ja malo, naravno, ja se šalim. Dakle, problem ovakvih tema je što ispada, znači, sve je crno, sve je propast i mi, čovjek kad uključi ali mi za sve imamo rješenje, u tome je profesor problem. Dakle, mi za sve imamo kao rješenje. Znači, bez obzira koja stranka bila, evo, kada dođe neki od saborskih zastupnika iz oporbe, ja sad neću imenovati tko je, uopće nebitno, znači ima odličan prijedlog po meni. Je li vama odličan prijedlog da se, znači, mi uvijek govorimo javna uprava je uhljebljivanje, tu ima previše ljudi i sve, je li po vama dobar prijedlog dobro ako je uhljebljivanje? Idemo vidjeti koji od zaposlenika radi dobro, koji loše. Je li to dobar prijedlog? I da ga prema tome onda plaćamo i da ostane na svom radnom mjestu. A ako nije dobar, hvala, doviđenja, evo izvolite vašu radnu knjižicu, pa odite vi onda u Pakistan, Nepal ili u Irsku, Njemačku, gdje god želite pa radite. Pa teško će uhljeb dobiti posao u Njemačkoj, možda u Pakistanu. Pa evo, sad smo sve rekli. Ali postoje dobre ideje, ali nisu prihvatljive jer ako nismo iz istog političkog korpusa, onda ništa ne valja. Kod nas jednostavno nema tog stavljanja glave na kup kad su gorući problemi. Mislim da je to nekako mi se čini. Kako se vama čini? Osnovni problem. Znanost se u Hrvatskoj ne cijeni. Zašto nam se ovo događa? Zato što Njemačka, znači, poštuje svoje znanstvenike koji su im napravili projekcije za narednih 30, za narednih 50 godina. Njemačka je to shvatila. Tijekom pandemije, znači u jeku krize, je svjesno radila na privlačenju medicinskog osoblja iz Hrvatske, BiH, Srbije, znači cijele periferije. Dakle, i Njemačka nema problem s tim reći što je njihov nacionalni interes. A nama u isto vrijeme, znači, mi bi kao trebali biti nekakvi Europljani koji dijelimo sve sa svima. Znači, naša pozicija trebala biti, mi smo nacionalna država i prvo se brinemo za sebe. U smislu, znači, da je sasvim normalno da u nacionalnoj državi se postavlja pitanje što je i sa većinskim narodom. Znači, mi ovdje trebamo pričati, kad pričamo o demografiji, o Hrvatima. Jer mi ovdje pričamo o apstraktnim brojkama. Problem pogađa najviše Hrvate. Najviše Hrvati iseljavaju iz Hrvatske
i ta zamjena stanovništva najviše boli Hrvata. I Hrvata najviše boli korupcija i klijentelizam. Ali vidite, malo je ljudi koji će to ovako sad reći kako ste vi rekli. Jer odmah se netko nađe uvrijeđen. Nacionalne manjine reagiraju, ja pozdravljam da one reagiraju, da imaju pravo glasa, uvijek dapače, da imaju sva jednaka prava kao i ostali, ali ne veća prava od drugih. Recimo, ja poznam jako velik broj umirovljenika koji kažu, evo, sljedeći put kad bude popis stanovništva, izjasnit ćemo se kao nacionalna manjina, jer žive dio njih od socijalne pomoći, ako me dobro shvaćate što želim reći. Naravno. Dakle, Republika Hrvatska nije ispunila glavni smisao svog postojanja. A što je smisao postojanja Republike Hrvatske? To je da se Hrvat u državi prvo osjeća zaštićeno, drugo da se može realizirati. I najvažnije, znači, iseljavanje je pokazalo da Hrvatska i njene političke elite nisu ispunile povijesni zadatak, znači, opstanka vlastitog pučanstva na vlastitom teritoriju. To je svrha države. Država je dužna omogućiti svom narodu, ako je nacionalna, da ostane na svom teritoriju. Iseljavanje jasno ukazuje na poraz naših politika, političkih elita trenutnih i gotovo svih dosadašnjih. Znači, oni su obesmislili ideju države. Slažem se, nacionalne manjine ne treba imati ništa manje prava od većinskog, odnosno državotvornog naroda. Ali ova država osmišljena kao država, znači Hrvata i svih drugih nacionalnih manjina. Dakle, mi ne trebamo zaboraviti da u nacionalnoj državi sasvim normalno imati nacionalne interese i za njih se boriti. A ne, znači, ovdje ispada u Hrvatskoj trebaju samo nacionalne manjine osjećati dobro, a Hrvati neka iseljavaju. I da se razumijemo, nije priča o manjinama, nego je priča o tome da je država naprosto nije ispunila svrhu svojeg postojanja. Što je uopće smisao postojanja Hrvata kao naroda? Što je smisao postojanja Hrvatske kao države? Pa upravo to, da se Hrvati osjećaju zaštićeno u ovom globaliziranom svijetu koji ih kao lopticu prebacuje, znači, iz Osijeka u Dublin i tako dalje, gdje smo mi to našim mladima, željeli ostaviti kada smo stvarali državu. Sigurno nismo i sigurno branitelji se nisu borili za ovo što danas imamo. Dakle, Hrvatska ne može biti nekakva, znači, kozmopolitska zemlja koja je, evo, otvorena za sve, za seksualna prava, rodna prava, bez radničkih prava. Kako mogu rodna prava u Hrvatskoj biti važnija od radničkih prava? Evo, obično pitanje. Dobro. Profesore Jurić, imam za vas još jedno pitanje prije kraja razgovora. Jeste li možda radili neke projekcije, mladi koji su nam otišli, neka istraživanja, ankete, koliko ih se izjasnilo da vratit ćemo se? Ovako, znači 15%, inače i literatura pokazuje, u pravilu ako se vrati se između 10 i 15%. To su pokazali i naše studije u Njemačkoj sa našim iseljenicima, jer u Njemačkoj je samo iselilo 310.000 Hrvata. A naš DZS tvrdi da je ukupno iselilo 220. A pazite, samo u Njemačkoj, jer to pokazuju njemački podaci. Dakle, koliko ih se planira vratiti? 15%, s tim da kažu u mirovini. To kad vam kaže mlad čovjek s 22 godine, onda znate da koliko je to stabilna, koliko se možete uhvatiti za to. Da. Znači, u 40 jasno kaže neće se vratiti ni u kojem slučaju i jedan dio razmišlja, znači postoji mogućnost ukoliko se dogodi borba protiv korupcije i klijentelizma. Stvore ovi preduvjeti o kojima smo govorili. To je glavna poruka iseljenika. Znači, oni žele državu kakvu su Hrvati sanjali i onda će naše iseljeništvo koje je preko 4 milijuna. Znači, Hrvata je danas više u svijetu nego u zemlji. Znači, i možda se početi vraćati, ali mi ne možemo gledati samo u dijasporu kao neki sveti gral. Mi moramo ovdje sada odmah učiniti sve da nam ne odlaze dalje mladi. Mi se moramo boriti za one koji su ostali, a ne sada pokušavati vraćati one koji su otišli, jer je to jalova priča. Znači, dajte novac ovima koji su ostali, a ne 200.000 kuna onima koji bi se trebali vratiti. Dajte mladima koji su sada tu tih 200.000.
Da. Gledala sam reportažu na Novoj o zanimanjima koji izumiru i kažu ne izumiru, ne govorim sad o zanimanjima poput urara, krznara, nego govorimo konkretno o mesarima, o onima što trebamo svaki dan, dakle o nešto što protiče, da ćemo trebati dobre radnike i imat ćemo ih tek za 5 godina nakon što završe izobrazbu strukovnu, dakle i onda još praksu, jer smo upravo ta zanimanja izgubili. Također uz visoko obrazovane. Žalosno sve to skupa zvuči. Doktore Jurić, hvala vam puno što ste bili gost N1 studija uživo. Nadam se da se vidimo češće. Hvala vama na pozivu.